Ovo za mene predstavlja jedna dobrota, velika dobrota. I dolazit ću dok sam god živ, a mogu da se popnem na mog dorata. Ajvas dedo bilo Turčin i on ovdje živio prije 600 godina. On ovaj manifestacija vrlo bitan i za nas i Bosanci. Međutim, mi sa ponosom ističemo da imamo i svoju vjeru, i svoju tradiciju, i svoju kulturu, da imamo i svoj jezik i da imamo, hvala Bogu, domovinu svoju koju dijelimo sa drugima. A već 35-6 godina, ne znam, nijem daleko, otišla sam u Zagreb i tamo radim i često dolazim u Bosnu i nisam imala priliku iz mnogo razloga da do sad dođem. Ovo mi je prvi put, jako sam sretna, zadovoljna i osjećam se duhovno ispunjeno, evo i pozitivnom energijom i